Dobrodošli na uvođenu meditaciju za otklanjanje energetskih blokada i postizanje dubokog opuštanja i fizičke ravnoteže. Nađite udoban položaj, bilo da sjednete ili legnete. Zatvorite oči i usmjerite svoju pažnju prema unutra. Počnite s nekoliko dubokih udaha i izdaha. Udahnite polagano kroz nos, osjećajući kako se vaš trbuh širi. Zadržite dah na trenutak, a zatim polagano izdahnite kroz usta, puštajući svu napetost iz tijela. Ponovite ovaj proces 3 puta. Sada ćemo skenirati tijelo kako bi otkrili i otpustili energetske blokade. Usmjerite svoju pažnju na vrh glave. Osjetite kako se mišići na vašem tjemenu opuštaju. Postepeno premještajte svoju pažnju prema dolje, preko čela, očiju, obraza i čeljusti. Dopustite da svaki dio vašeg lica postane potpuno opušten. Premjestite pažnju na vrat i ramena. Osjetite svaku napetost koja je možda prisutna i zamislite kako se utapa s vašim izdahom. Osjetite kako vaša ramena postaju lagana i opuštena. Thank you.
spustite pažnju na svoje ruke. Počnite od ramena, prolazeći kroz nadlaktice, laktove, podlaktice, zapešća i sve do vrhova prstiju. Svaki udah i izdah donosi opuštanje. Preusmjerite svoju pažnju na prsa. Osjećajući kako se svaki udah širi kroz vaš grudni koš, a svaki izdah nosi napetost i blokade van tijela. Pomaknite pažnju na trbuh. Osjetite kako se trbuh diže i spušta s vašim disanjem. Dopustite da svi osjećaji, napetosti ili nelagode budu oslobođeni svakim izdahom. Spustite pažnju na donji dio leđa. Dopustite mišićima da se opuste i oslobode svu napetost iz tog dijela. Premjestite svoju pažnju na kukove. Zamislite kako toplina i opuštanje teku kroz vašu zdjelicu, otapajući sve energetske blokade. Thank you.
Zatim preusmjerite pažnju na noge, počevši od bedra, preko koljena, listova, gležnjeva, sve do stopala. Osjetite kako svaki dio postaje lagan i opušten. Sada osjetite cijelo svoje tijelo kao jedno. Zamislite zlatnu svjetlost koja teče kroz vaše tijelo. Od vrha glave do nožnih prstiju. Ova svjetlost otklanja sve preostale blokade i donosi osjećaj potpune ravnoteže i harmonije. Polagano produbite svoje disanje. Osjetite energiju koja teče kroz vaše tijelo, osjećajući se potpuno opušteno i uravnoteženo. Kad budete spremni, polagano otvorite oči, donoseći sa sobom osjećaj mira i jasnoće u ostatak svog dana. Ostanite u ovom trenutku još neko vrijeme. Uživajte u osjećaju dubokog opuštanja i ravnoteže. Neka ovaj osjećaj postane temelj za vaš svakodnevni život.